Na ove namirnice 2020. godine bih potrošila 20 do 25 eura. Danas sam tu kupovinu u istoj trgovini u kojoj kupujem godinama platila gotovo 40 eura. Zanimalo me mogu li pametnim planiranjem i trikovima za uštedu postići da moja košarica opet dođe do 20 umjesto 30 eura. Znate li da kad odete u kupovinu namirnica, artikle koje stavite u svoju košaricu plaćate po cijenama 22% višim od prosjeka Europske unije? Tome je kumovala globalna inflacija, ulazak u eurozonu i drugi faktori, no ostaje činjenica da svoju kupovinu plaćamo značajno skuplje nego prije, a i značajno skuplje nego neki naši susjedi. Neke osnovne namirnice plaćamo manje od europskog prosjeka. To su meso, voće i povrće. Najskuplji su sokovi, mineralna voda, kava i čaj koje plaćamo čak 27% više od prosjeka. Kruh i žitarice plaćamo 15% više od europskog prosjeka, a mlijeko, sir i jaja su danas 4% skuplji. Znači li to da smo osuđeni na više cijene hrane? Ne nužno. Moja kupovina i danas može doći 20 eura, ali za to treba malo planiranja i promjena navika. Prvi korak je i najočitiji. Da bih dobila najbolju cijenu, moram pratiti kako se cijene kreću i uloviti svoje artikle kada i gdje su najpovoljniji. Razne mobilne aplikacije prate i javljaju vam kada su i gdje vaši omiljeni artikli na popustima. Nekad više dođe manje. Velika pakiranja često su povoljnija od manjih kada se gleda cijena po kili, litri ili komadu. Svi smo mi robovi navika. Često kupujemo isti sir, isti sok, iste pahuljice samo zato što smo na njih navikli. No problem je sljedeći. Ako već godinama kupujemo istu čokoladu, a toj čokoladi ne samo porasla cijena, već se i smanjila zahvaljujući inflaciji, pa je plaćamo dvostruko ili trostruko više. Vrijedi li ona baš toliko? Ovaj se savjet nadovezuje na prethodni. Upoznajte se s robnim markama. Obično su 20 do 30% jeftinije od poznatih brendova, a nude istu kvalitetu. Osobno volim nešto kupiti po dobroj cijeni, no to ne znači da ću uvijek kupiti najjeftiniji proizvod. Upravo suprotno, želim kvalitetan proizvod po dobroj cijeni. Tu mi najveću razliku čine privatne robne marke, jer kad ih kupujem znam da plaćam cijenu proizvoda, a ne cijenu marketinga, logistike, pakiranja. Ovo se najviše odnosi na voće i povrće. Kada ih kupujete van sezonski, to znači da je manje dostupno, da je doputovalo iz dalekih krajeva ili da je uzgajano u posebnim uvjetima, a sve ćete to višestruko platiti. Samo zato što su dostupni svih 12 mjeseci, ne znači da kroz cijelu godinu imaju istu cijenu. Da vidimo jesam li ovim savjetima uistinu uspjela dobiti cijenu košarice iz 2020. godine. U mojoj kupovini su mlijeko, kruh, jaja, mljeveno meso, sir, jabuke, krumpiri, rajčice, riža i ulje. Kada sam ovu kupovinu obavila u supermarketu koji mi je najbliži, platila sam je čak 39 eura i 71 cent. Nisam gledala jesu li artikli na akciji ili ne, a kupovala sam uobičajene brendove na koje sam navikla. Pogledajmo što se dogodilo kada sam pazila gdje kupujem, što kupujem i u kojoj količini. Jabuke, krumpir, rižu, mlijeko i ulje sam kupila u većim pakiranjima kako bih profitirala na nižoj pojedinačnoj cijeni. Kupovinu sam obavila u trgovini poznatoj po svojim kvalitetnim robnim markama, pa sam tako kupila njihove brendove riže, mlijeka i ulja. Imala sam sreće pa su meso i jabuke bile na popustu, čime sam značajno uštedjela. Cijela kupovina izašla me 23 eura i 3 centa. Nadam se da sam vam dokazala da se protiv porasta cijena itekako možemo boriti. Sve što je potrebno je malo planiranja i dobre volje, ali na kraju se itekako isplati.